A nema ni godinu dana kako smo pričali o Lambdi i prvom objavljenom razgovoru Googlovog inženjera sa veštačkom inteligencijom napravljenom za otvoreni dijalog. Tehnološke kompanije danas utrkuju da izbace na tržište nove chatbotove. Nedavno je i sam Bill Gates objavio na svom blogu da je počelo doba veštačke inteligencije i koje su prednosti, ali i o tome da se plaši da je ljudi mogu koristiti na brojne negativne načine. Pre toga otpustio je ceo tim za etiku u Microsoft organizaciji za veštačku inteligenciju. Šta se krije ispod haube? Zanimalo je i istraživače Niškog naučno-tehnološkog parka, a mi ćemo pitati Borislava Agapijeva, doktora kompjuterskih i računarskih nauka, našeg današnjeg gosta koji živi i radi u Americi. Gospodin Agapijev, dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Hvala vam puno na pozornici da prosto me primili ovde. Ovo je izvanredna prilika da popričam o ovim temama koje mislim da budu vrlo interesantne. Veoma je zanimljiva ta tema o chatbotovima, ali najpred da vas pitam ono što je goruće. Šta je sa inflacijom u Americi? Da li se smiruje? Šta se dešava sa kamatnim stopama? Evo, osjećamo i mi ovde te promene. Stigla je i vest da je Euribor skočio na 3%. Šta se dešava u Americi i kakva su vaša predviđenja? Pa, svi bi voleli, i mi u Americi što živimo, a ne samo u Americi, da se to malo smiri inflacija, ali to ne ide tek tako. Veliko je to iznenađenje za Amerikance, koji takav fenomen nisu vidjeli već više od 40 godina, od kasnih 70-ih. Tako da, ali ima tu dosta još stvari koje pokazuju da se to neće tek tako smiriti, mada bi svi volili da se to desi. I uprkos tome što se sad je u svetu kampanja podizanja interesnih stopa, kamata koje se vodi od strane Američke centralne banke. Banka Silicijumska dolina, ispratili smo šta se desilo nedavno. Tu su mnogi vaše kolege, IT stručnici, imali svoje račune. Da li ste vi možda bili oštećeni? Da li imate račun u toj banci? Nisam imao lično. U stvari, ta banka je, koja inače uopšte nije toliko mala banka, oni su 16. po veličini u Americi, imaju preko 200 milijardi dolara u finansijskim instrumentima. Većinom su tu u stvari kompanije, startupi koji su u Silikonskoj dolini, hiljadi njih drže novac. Mi smo imali u mom prošlom startupu također, ali na kraju se ispostavilo da je američka vlada ipak garantovala sve, tako da se to smirilo posle tog vikenda, ali prve slike jesu bile veoma iznenađujuće, malo te neverovatne, pošto su prve slike bile da su ljudi čekali u Americi u redovima da podignu svoje pare, što je neverovatno. Hvala što ste nam iz prve ruke rekli kako je u Americi po ovom pitanju. Da sad se vratimo na chatbotove. I kod nas ovde u Srbiji ljudi razmenjuju iskustva i kažu da im pomažu zaista da mnogo više nauče. Ajmo prvo da krenemo od toga, onda ćemo šta nas plaši i kako funkcioniše. Pa ChatGPT je vrlo interesantan produkat koji je napravio veliki, da kažemo, impresiju na početku lansiranja. To je, da kažemo, ti početni talasi još uvek odzvanjaju. Međutim, relativno također sad se jasno zna, to je na najbrži produkat u istoriji koji je došao do 1 milion, 10 i do 100 miliona korisnika. I da je došao do 100 miliona za 77 dana. Za tako kratko vreme? Vrlo kratko vreme, stvarno nevjerojatno kratko vreme. Sa druge strane, kako je se pokrenula ta lepa početna impresija, onda su ljudi koji su počeli malo da čeprkaju vidjeli su da nije to baš tako. Tako da se jasno pokazuje da ima velikih nedostataka, na primjer takozvane halucinacije, što je u stvari kad ChatGPT izmišlja stvari koje ne zna, umjesto jednostavno kaže da ne zna. A recite nam prvo kakve su te informacije mašine koje podržavaju toliko informacije i takve informacije i šta se, prosto potrebna je i velika neka energija da podrži taj sistem, je li tako? Pa jeste, taj sistem je veoma kompleksan, ne samo za treniranje i za spremanje. Sa te strane je stvarno nevjerojatno kompleksan samo za jednu sesiju treninga, da oni naprave jednu verziju ChatGPT-a treba im otprilike 5 miliona dolara samo za jedno treniranje. A s druge strane, čak i kad ga izvršavaju kompjuteri koji vam odgovaraju korisnicima na odgovore, i to je veoma skupa, košta otprilike, oni kažu, oko 3 centa po jednom kveriju, jednom upitu. To je nevjerovatno skupo zbog toga što ChatGPT sada ima stotine miliona, čak milijardu kverija dnevno, što se ispostavlja da oni imaju gubitke više miliona dolara dnevno. I šta se dešava sa jednom informacijom pre nego što ona dođe do nas? Spomenuli ste i halucinacije. Dakle, nisu to tako svemoćne mašine, baš kako možda neko očekuje. Ne, naprotiv. To je uvek bila boljka kompjutera i sada je da svi smo imali percepciju da su oni... Kompjuteri su u stvari uvek, nažalost, u neku ruku glupi. Oni ne znaju ništa što im mi ne objasnimo. U ovom slučaju delo je da on zna, ali to je samo ono što smo ga istrenirali, a sve ono drugo što na prvi pogled daje odgovor koji se pokaže da nije tačan i u stvari da on pravi nešto veštačko i što nije tačno istak. I kad govorimo o veštačkoj inteligenciji, ono što nas plaši, čuli smo da je Bill Gates otpustio tim u Microsoftu, ali i ne bojimo se toliko za radna mesta koliko se bojimo uticaja veštačke inteligencije na formiranje javnog mnjenja i na neke manipulacije. Koliko je to realno da se dešava? Mislim, to nisu mašine kao iz filmova koje će početi same da govore, razmišljaju, je li tako? Ne, treba toga da se bojimo. Da, kao Hal 9000 iz čuvenog filma Odiseja 2001. Ali da li se može manipulisati i uticati na javno mnjenje veštačke inteligencije? Pa može, ali moje lično mišljenje sa te strane je da to nije neki veliki skok. Uvek je bilo manipulacija javnog mnjenja, sad je to malo drugačije, tako da to je samo jedan, da kažemo, novi stepen toga. Naravno, ima i ljudi i timova koji to preveravaju, kritički uzimaju, ne uzimaju zdravo za gotovo, tako da je ta borba, igra mačke i miša stalno se dešava. I samo nam recite kratko, šta je tu motiv najveći? Da li profit ili ima i nekih drugih skrivenih motiva, što rekoh na početku ispod haube? Nešto. Pa da, to je odlično pitanje. Motiv je kompanija koja je napravila ChatGPT, koja je zove OpenAI. Njihov deklarisani motiv da to nije profit, nego da žele da naprave nešto što ne bi bio jedini domen ogromnih kompanija koje to rade samo radi čistog profita. To je bilo super kad su to oni uradili, međutim, to se dosta izvitoperilo u zadnjih nekoliko godina. Primili su investiciju od Microsofta, gdje su rekli da je to ekskluzivno, gdje samo Microsoft ima pravo na njihove produkte i također kažu da morate da platite sad da bi imali taj račun i kažu da ipak će na OpenAI bude profitna kompanija, s tim što će ukupne kumulativne profite da kažemo, zakucaju na 100 puta. Pa to je priča koja malo baš ne drži vodu, ali to je kako je sada. Nije jednostavna tema i slojevita i još ćemo mi govoriti o ovom i pokušati da shvatimo šta se zapravo tu zaista dešava. Hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Borislav Agapijev, doktor kompjuterskih i računarskih nauka, bio je naš gost.